svakoj krizi moramo imati određenu sigurnost, nacionalna sigurnost u RH u ugrozama ne funkcionira, a ne funkcionira od onih koji bi trebali upravljati krizom, sukobljavanja u ovim ozbiljnim situacijama na razini predsjednik, premijer, ministar obrane pada na teret onoga što je najsvetije, a to je na teret Hrvatske vojske, prateć posljednjih dana situaciju oko drona, letjelice, ima li eksploziva, da li je bilo 130 kila ili nije, naše nesposobnosti u odgovorima ovakvim ugrozama je vidljiva poruka da Hrvatska nema dovoljno dobro organiziran sustav obrane. koliko ljudi od 20 ili od 18 godina do 35 godina zna rastaviti običnu automatsku pušku, koliko ljudi zna? Nitko, nitko. Koliko ljudi zna gdje mu je zborno misto u slučaju bilo kakve ugroze? Evo ja kao bivši profesionalni časnik Hrvatske vojske postavljam to pitanje. To su pitanja od nacionalnog značaja, to su pitanja gdje narod mora osjećati sigurnost. Nisu dovoljna samo dva miraža da prolete ovdje i da na tiskovnoj konferenciji PR-ovski premijer prstom pači u nebo u avione koji nisu hrvatski. Nije dovoljno. Nesnalaženje u ovakvim situacijama je dovelo do nepovjerenja ljudi u domovinsku sigurnost, u sigurnost nacionalnu. Ugroze koje imamo moramo imati rješenja, a rješenja nitko ne daje osim PR-ovskih slikanja nad jamom gdje je pa dron, letjelica, avion. I što su riješili tu? Čelnik NATO-a govori da nije bio eksploziv, premijer govori da je bio eksploziv i tako zabavljamo naciju u isto vrijeme dok nam u ovoj krizi, pa i prije krize, raste cijena goriva, plina nekontrolirano. Jutros na benzinskoj postaji vidimo da gorivo iđe iznad 13 kuna, prema 14 kuna, neka i 15 kuna, da je plin duplo više poskupio. Vrijeme je sjetve, znači samodostatnosti, zbog čega država snažnijim poticajima ne subvencionira umjetno gnjojivo jer ovisi o plinu. Da li će ljudi moći zasaditi, malo prije kolegica iz vladajuće koalicije spominjala da će ovdje iz Reformista, da smo mi samodostatni. Nije istina da smo samodostatni. Prehrambeni proizvoda uvozimo 3 milijarde eura godišnje. Mi svinjetinu uvozimo, dok naši Slavonci ne daju gdje će sa sojom. I hvalimo se sa domaćim kulenom, hvalimo se sa dalmatinskim pršutom. Sve to od uvoza, ništa to nije dodatna vrijednost, vjerujte mi, našeg seljaka. I to je činjenica. Umjesto da sad kad je sjetva, kad je ugroza i kriza, kažemo, zaorimo naša polja, subvencioniramo umjetno gnjojivo, ako treba država, treba dat, ne uvoditi euro i riskirati inflaciju koja je već bila, nego subvencionirati gnjojivo za seljaka da zaore zemlju i da je more pripremiti za usjeve. Ništa se apsolutno po tom pitanju ne radi. Ne radi se. Nego ova vlada, kada ne smije niti na razgovor poslati vašeg koalicijskog partnera, kolega Đakiću, Deur, ne smije poslati kolegu Miloševića, ali Pupovac rekao da je njima obaveza da nam namištaju poslove, poticaje ljudima iz SDSS-a. Kao da skrbe o oni, da, to je izjavio. On je vas samo uškopio. U vas je uškopio kolega Đakiću, Milorad Pupovac. I ne smijete to reći. I ne smijete reći. Jer on može šta hoće ovdje, kao u zaštiti nacionalnih manjina, krši Ustav. Pa ja živim sa tim ljudima. I kad govorimo o trošarinama, pa kad je trebalo smanjiti trošarine? Pa nije ovo sad poskuplo. Šta je za 2 kune za ceste? Pa nije samo Novi Vinodolski od ministra Butkovića da se grade ceste. Šta je sa Zagorom, Likom, Slavonijom? Što je s tim?